Tabata u paru. 20 sekundi radimo, 10 je pauza. Prva vježba su AB bike, bići. Druga je double crunches, znači dupli trbušni. Nakon toga radimo škare i onda lepeza. I to ponovimo još jedan put. Znači 4 vježbe puta 2. Ajmo. Dupli, znači spajamo koljena, tlak. Na ovom sistemu možete raditi isto produženu tabatu, u smislu 30 sekundi, ne 20, 30, 10, isto kroz 8 kruga, znači 4 vježbe, ili možete kombinirati isto dvije vježbe, pa to raditi 4 puta. Znači imate jednu i drugu varijantu i naravno raditi, kada radite u paru, je puno ljepše.